Za vrijeme svete mise u zašašća gospodinova u župi u Brazilu, petogodišnji dječak popeo se na oltar, te prekinio svećenika u propovjed i zatražio nešto, hrabroga srca i s vjerom. To je bilo u vrijeme epidemije, naime dječak je zamolio svećenika Artura Oliverija za molitvu za svoga kuma koji je bio u tome trenutku na respiratoru. Otac Artur Oliveira slavio je misu putem interneta izravnim prijenosom, a dirljivi trenutak proširio se društvenim mrežama. Svećenik je rekao, moramo biti poput ovog djeteta, koje moli jednostavno ali s hrabrošću i s vjerom, te je dodao kako mu su mu se obratili brojni ljudi koji su posvjedočili da ih je dotaknula vjera ovoga dječaka. Maleni Joao Miguel hrabro se popeo na oltar i preklonio svećenika riječima. Oče, možete li moliti za mog kuma? On je na respiratoru. Na snimci je prikazan dirljiv trenutak kada svećenik sjeda pokraj dječaka i započinje moliti. Kako ne bih poslušao ovaj zahtjev? Svećenik je priznao da iznutra pitao Boga kako sam mogao odbiti njegovu molbu. Bogu sam priznao kako me ovo dijete iznenadilo i upitao što mi je činiti. Potom sam prekinuo propovjed, sjeo na oltarske stepenice. Zamišljao sam Isusa kako sluša njegovu molitvu. Vjernici u crkvi dobili su jedinstvenu podugu o tome što znači imati vjeru. Ovaj dječačić je došao svećeniku s jednostavnom vjerom i njegov molitveni zahtjev je uslišan. Dođemo i mi tako Isusu i budite uvjereni da će sjesti pokraj vas, poslušati vas i uslišiti i dati snage za dalje. Na svom YouTube kanalu svećenik je objavio video za nastavak priče, kojim je prethodilo upozorenje. Pripremite maramice jer teško je ne zaplakati kad vidite dječakovu ljubav prema kumu i njegovu jednostavnu vjeru. U roku od tjedan dana dječakov kum je bio isključen sa respiratora. Zašto mu je tako naglo postalo bolje? Otac Arturo pitao je dječaka. Jer smo puno molili i Bog nam je pomogao, odgovorio je dječak. Tko može sumnjati u Isusove riječi o djeci, da njihovi anđeli na nebesima gledaju uvijek lice oca mojega? Neka Bog čuje molitve svih, i djece i odraslih, a naročito onih koji mole za druge.